Gledatelji koji uživate ispred malih ekrana. Zaista je bio užitak gledati večeras sve ove sjajne izvedbe, pa baš zato osječki stručni žiri nije imao lak zadatak ocijeniti ih. Na ekranu možete vidjeti kojim pjesmama su dodijelili od 1 do 10 bodova. No kako ne bismo izvođače, ali i publiku predugo držali u neizvjesnosti, evo za koga osječki stručni žiri misli da je bio najbolji. Maksimalnih 12 bodova dobila je pjesma pod rednim brojem 14, Rim Tim Tagi Dim, Baby Lasagna. Hvala lijepa, Sanja, hvala lijepa Osijeku, evo i veselja u ekipi Baby Lasagna. Maksimalni bodovi od osječkog žirija otišli su njima. A nakon Osijeka odlazimo na sasvim drugu stranu Europe, u zemlju koja je čak 3 puta pobjedila na Eurosongu. U Kijevu nas čeka Oksana. Good evening, Ukraine! Dobra večer, Hrvatska. Vitanje iz Ukrajine. Thank you for a great show. Yesterday, the 24th of February, was a dark day for Ukraine. It was the second anniversary of the full-scale war against our country. Life, freedom, values, unity have never been as important. The Ukrainian jury could not vote yesterday for safety reasons, but we are happy to be with you and vote tonight, because together we are stronger and we are all united by music. Thank you to the people of Croatia for supporting Ukraine. And here are the results of the Ukrainian jury. And 12 points from the Ukrainian jury go to Vinko Lionice. Congratulations. Hvala ukrajinskom žiriju koji je unatoč vrlo teškoj situaciji uspio glasati za hrvatske izvođače. 12 bodova ukrajinski žiri dodijelio je Vinku za pjesmu Lionice. Hvala lijepa Oksani i hvala lijepa žiriju. A sada nam slijedi Rijeka da vidimo kako je glasao riječki žiri. Dajana, dobro večer. Dobar vam večer. Znam da svi nestrpljivo iščekuju rezultate riječkog žirija, ali mi ćemo za početak isto malo sa komplimentima, aplauzi i čestitke za ovu večer, ali i one prethodni. Možemo reći, mi smo vam baš guštali. Ali na stranu naše uživanje, žiri je imao zahtjevan zadatak, pa evo rezultata od 1 do 10. A maksimalnih 12 bodova dobiva Baby Lasagna. Rim Tim Tagi Dim i Baby Lasagna, 12 maksimalnih bodova od riječkoga žirija. A s Kvarnera sada letimo do zemlje vatre i leda. Tradicionalno prijateljstvo Hrvatske i Islanda sada još dodatno produbljuje nepristrani žiri u Reykjaviku. Zemlje Skandinavije odlično su plasirane na Eurosongu iz godine u godinu, pa će biti lijepo čuti kako doživljavaju hrvatsku glazbu. S nama je Felix Bergson, šef islandske eurovizijske delegacije. Good evening, Felix. Good evening, Iceland. Good evening, my friends. Good evening, Croatia. And thank you all for a truly fantastic show. I've enjoyed it so much. We all know that you Croatians are the best nation in the world when it comes to sports. But now it's obvious that it's time for you to win the Eurovision Song Contest as well. So here are the points from the Icelandic jury. And our 12 points go to Baby Lasagna! I žiri u Islandu dodijeluje 12 bodova Baby Lasagna. E da, hvala lijepa, žiri na Islandu, a preko mora vraćamo se u Hrvatsku, idemo do najljepšeg grada na svijetu, idemo do Splita. Tamo nas čeka naša Mirta Šurjak. Mirta, dobra ti večer. Dobra večer iz srca Dalmacije, iz našeg lipog Splita. Znate kako se kaže za nas Dalmatince? Da smo stručnjaci na dva područja, meštri od baluna i meštri od pisme, a koje su se najviše svidjele zahtjevnom splitskom žiriju, pogledajmo zajedno. Na ekranu su pjesme koje su dobile od 1 do 10 bodova.
a 12 bodova. Ide pjesmi, vjerovali ili ne, Rim Tim Tagi Dimi i Baby Lazanja. Hvala lijepa Mirta na ovim rezultatima. Splitski žiri, dakle 12 bodova za naših Baby Lazanju. A iz Splita sada plovimo na zapad. Glazben je praznik i u Rimu. Iskustvo San Rema i tradicija glazbenih uspjeha svrstavaju ih u vodeće europske autoritete lakih nota. Iz Rima nam se javlja Nausika. Buonasera Italija. Buonasera. Dobra večer Zagreb. Greetings from Rome. We are absolutely delighted to be part of this spectacular evening. Congratulations on a fantastic performance and well done to all competitors. These are the results of the Italian jury. And finally, our 12 points go to Vinco Lion Eyes. Italijanski žiri 12 je bodova dodijelio Vinku Čemerašu s nježnom baladom Lying Eyes. Da, lijepi kompliment. Da, da. Da, da. A nakon Rima svi putevi vode u Hamburg. Njemačka je jedna od 7 zemalja koje su nastupile na prvom Eurosongu sada već davne 1956. godine. Od tada pa do danas Njemaca nije bilo samo 1996. u Oslu, što ih čini rekorderima po broju nastupa na ovome natjecanju. Iz Hamburga nam se večeras javlja novinar, podcaster i eurovizijski stručnjak Marcel Stober. Guten Abend, Deutschland! Guten Abend, dobro večer Hrvatska, dobro večer Duško, Maja i Anja. Thank you so much for this very, very entertaining pre-selection show. It feels amazing to be a part of it. And here are the first results from the German jury. And the 12 points from Germany go to song number 11, Tishine, Eugen. Congratulations. Eugenova pjesma Tišine dobila je 12 bodova od njemačkog žirija. Hvala Marcelu na ovim rezultatima koje nam je predstavio, kako je njemački žiri doživio ovu našu ovogodišnju Doru. A za kraj nam ostaje li tako? U blizini smo, da, da, ne idemo daleko. Zagrebački dan žiri, skrivena pristavlja, upažljivo su slušali svih 16 pjesama. Iz studija nam se javlja Vanja Vučković. Vanja, dobra večer. Lijep pozdrav svima u studiju i još ljepši pozdrav gledateljima ispred malih ekrana. Čestitke svim izvođačima na večerašnjem performansu. Pretpostavljam da svi dijelimo istu nestrpljivost, stoga idemo pogledati kako je zagrebački žiri rasporedio bodove od 1 do 10. A najviše simpatija stručnog žirija u Zagrebu osvojila je pjesma pod rednim brojem 14, Rim Tim Tagi Dim. Hvala lijepa, Vanja, Rim Tim Tagi Dim. 12 bodova i od našeg zagrebačkog žirija. Ono što sad, nakon što smo vidjeli rezultate osa žirija, bi trebali pogledati zajedno, trebali bi vidjeti kako je trenutačno stanje na našoj ljestvici. Bilo bi to dobro vidjeti. Najviše 12-ica, ako se ne varam, dobio je, naravno, Baby Lazanja, mislim, naravno, dobio je, naravno, Baby Lazanja, Rim Tim Tagi Dim, Lying Eyes, naš Vinko na drugom mjestu i Baba Roga, Le 3 na trećem mjestu. Sa najbolje plasiranima nakon ocjena 8 žirija koje smo upravo poslušali, razgovarat će naša Anja. Evo nas ovdje s Letom 3 koji je za